za galeriju 2 etaže, a druge 2 za vjeronauk. I 25. srpnja 1990. u ovoj zgradi otvorena je Franjevačka galerija koja djeluje do danas. Širokobriješki samostan i Franjevačka galerija posjeduju i vrlo značajnu kolekciju suvremene umjetnosti pod nazivom Fra Ju Kult. Radove za kolekciju i istoimenu izložbu koja je 1990. bila postavljena u Franjevačkoj galeriji, izabrao je Jadran Adamović. Suradnja s Jadranom Adamovićem uspješno je nastavljena i okrunjena izložbom Bit života, bit umjetnosti. Izložba je u Franjevačkoj galeriji postavljena u kolovozu 2007. godine i predstavlja svojevrstan omaž avangardnoj umjetnosti konstruktivizma i konceptualizma u djelima suvremenih umjetnika. Izložbu čine radovi 30 odabranih umjetnika iz istočne i jugoistočne Europe. Prije Širokog Brijega izložba je bila predstavljena u Budimpešti, Moskvi, Sankt Petersburgu i Ljubljani. Sastavni dio galerije je i samostanska riznica. Pored mnoštva iznimno vrijednih uporabnih crkvenih predmeta, u riznici se nalaze i platna starih majstora, među kojima valja istaknuti sliku La Genie et la Raison, koju je oko 1850. godine napravio veliki francuski slikar Eugène Delacroix. Sofija Naletilić-Penauša samouka je likovna umjetnica koja je na području naivne umjetnosti ostvarila svjetsku slavu i ugled. Rođena je u Mokrom, a nakon udaje živjela je u Oklaju pored Širokoga Brijega. Bez ikakve formalne naobrazbe sama se opismenila u 10. godini. Sofijin muž ubijen je 1942. Ostavši udovicom sa 6 djece, odijeva crninu i ne skida je do kraja života. Godine 1977. iznenada umire njezin sin Vitomir. Žena koja nema muža postala je majka koja je izgubila sina. Tog trenutka, kao da se sva patnja i tuga svita slila na babu, bila je u vrlo teškom stanju, potištena, svu tugu je izlijevala u cigareti. Ni ona, bez obzira što je jaka, nije mogla tako dugo izdržati i nositi taj teret. Moralo je negdje napraviti se ispusni ventil za njeno duhovno uravnoteženje. Na to nije trebalo dugo čekati. Prigoda se pojavila kada je njezin unuk došao iz škole i molio babu, budući je bila kiša, da pomogne napraviti nekakav model za likovno. Kažem, budući kiša bila, nije ni ona to mogla učiniti, otišla je u drvaricu, ugledala neko drvo, uzela čakiju i napravila prvu figuru. Unuk je dobio čistu peticu, poslije toga je ona krišom pomalo diljala. Prvu izložbu radova Sofije Naletilić-Penauše organizirao je hrvatski književnik i povjesničar umjetnosti Dubravko Horvatić u galeriji Šira u Zagrebu 1982. godine. Te 1982. baba Penauša imala je 69 godina i dotada vjerojatno nije ni čula da postoje galerije i muzeji, niti su je poslije takve institucije zanimale. Spomenutom Dubravku Horvatiću znala je kazati: ja ću diljati, ti izlaži. Izložba u galeriji Šira bila je istinska senzacija za zagrebačku kulturnu javnost,
a većinu skulptura otkupili su vodeći zagrebački umjetnici, intelektualci i likovni kritičari. Edo Murtić na proputovanju iz Dubrovnika naišao je u Široki Brijeg i svratio kod babe Penauše vidjeti to kiparsko čudo. I kada je vidio babine figure, nije ostao par sati i na kavi, nego se zadržao u Širokom Brijegu i u obiteljskoj kući babe Penauše 3 dana. Ubrzo nakon tog susreta slijedila izložba u Zagrebačkoj galeriji Forum, a te iste 1985. godine u anketi Zagrebačke revije Start Sofijana Letelić Penauša proglašena je osobom godine. Ipak najveće priznanje stiže na velikoj međunarodnoj izložbi naivne umjetnosti Triennale Insita 1994. u Bratislavi, gdje dobiva glavnu nagradu Grand Prix. Tom nagradom i velikom samostalnom monografskom izložbom na Insiti 1997. Sofijana Letelić Penauša neosporno je potvrđena kao umjetnica koja spada u sam vrh svjetske naivne umjetnosti. Za Široki Brijeg može se kazati da je u proteklom desetljeću bio športska prijestolnica Bosne i Hercegovine. Tu laskavu titulu u prvom redu treba zahvaliti košarkaškom klubu Široki Prima Pivo te nogometnom klubu Široki Brijeg. Široki Brijeg uistinu je športski fenomen iz prostog razloga da teško je pronaći ne samo na području Bosne i Hercegovine, nego i na širem prostoru da jedna tako mala općina sa svega 30.000 stanovnika ili jedan gradić sa 10.000 stanovnika ima dva vrhunska športska kluba u dva najpopularnija športa na ovim prostorima. Dakle, košarkaški klub Široki bio je 5 puta prvak države i 5 puta osvajač državnog kupa, dok je nogometni klub 2 puta prvak države i jednom pobjednik kupa. Dakle, može se slobodno kazati od 20 naslova u dva najpopularnija športa u Bosni i Hercegovini, 13 ih je završilo ovdje na Pecari na ovom malom prostoru. Tome su pridonijele po meni nekoliko činjenica od kojih ne možemo pobjeći. Prvo, postoji ovdje jedna športska tradicija i kultura od prije rata. Dakle, i nogometni i košarkaški klub djelovali su kao amaterski klubovi, međutim izdvajali su se u odnosu na klubove u okruženju iz razloga što su uvijek bili dobri organizatori, animatori, gostoljubivi i oslanjali su se na igrački kadar koji je stasao na ovom jednom užem području. Nakon rata, dakle, klub je krenuo za razliku od ostalih u državi, i jedan i drugi krenuli su od nule. Dok su se ostali zanosili kako to sad da država više ne sponzorira, ne pomaže kao što je nekada pomagala i još su se opterećivali velikom administracijom od 30 do 50 ljudi. Ovdje su ljudi, dakle, zaljubljenici u šport gradili klubove racionalno, točno onoliko infrastrukture koliko im treba, onoliko ljudi koliko im treba i uz to nisu dakle, žalili ni svog vremena ni novca. Tu je bilo velikih utakmica, ali ako me pitate koju izdvojiti, svakako je to osvajanje naslova prvaka 2004. godine u Sarajevu, u Skenderiji, pred negdje 8.000 ljudi, kada su nam mnogi davali jako male šanse, gdje je Bosna bila apsolutni favorit. Međutim, evo, mi smo i tada pokazali jednu svoju veličinu, srce, snagu, umijeće i volju i osvojili taj trofej. I za mene osobno možda i najdraži trofej, iako svaki ima svoje draži, svoje vrijednosti, pa na kraju krajeva i ovaj zadnji, znači kada smo opet pobijedili Bosnu u tom finalu u Sarajevu.